si. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Amen, Marijo, amen. Molitva treba biti privatna i treba biti javna. Treba moliti i u 4 zida, kako kaže Isus, a treba moliti i sa dvojicom i sa trojicom. Znači, treba moliti i sam, treba moliti u svojoj obitelji, treba moliti i sa zajednicom. Treba moliti u zatvorenom prostoru, treba moliti javno. Zašto treba moliti javno? Zato što treba i molitvom dati svjedočanstvo svoje vjere. Ja svjedočanstvo svoje vjere, odnosno svoju vjeru svjedočim i djelima, i prije svega djelima, ali javna molitva je jedno javno djelo. Ne želim molitvom nikoga provocirati, želim javno molitvom svjedočiti svoju vjeru i pozvati i druge da zajedno molimo. Zbog čega? Zato što molitva treba preobražavati ne samo mene kao pojedinca, ne samo moje obitelj, nego cijelo ovo društvo, cijeli moj grad, cijeli moj narod. Nema boljega sredstva, nema moćnijega sredstva da se preobrazi jedan narod nego što je molitva. A ako dvojica ili trojica moli, kaže Isus, ako dvojica ili trojica jednodušno nešto zamoli, daće im Bog, daće im Otac nebeski. A možete se misliti, ako nekoliko stotina nas zamoli, a za jedan grad potrebno je, iz moje neke perspektive, više od dvojice ili trojice, da izađu zbilja na ulicu, da izađu na trg i da javno moli za javno dobro, za opće dobro. Dakle, molitva ne čini nikome nasilje, molitva ne treba nikome smetati, molitva ne ide ni protiv čijega dobra, naprotiv. Molitva je u službi dobra i pojedinca, i obitelji, i društvenog dobra. Ona donosi mir. Spojimo gospine poruke, spojimo crkvene dokumente, pozive papine i vidjet ćemo da mi koji izađemo na trg moliti, ne da nismo u koliziji sa nečim crkvenim, nekom crkvenom instancom ili pojedincem, nego naprotiv, u skladu sa svim crkvenim dokumentima, pozivima, pojedincima, institucijama. Dakle, to je nešto dobro, tako poželjno, tako potrebno našem narodu. Ja još jednom pozivam muškarce, ne bojte se doći na trg, ne bojte se doći i svjedočiti svoju vjeru, ne bojte se doći sa svojom djecom, nikoga ne vrijeđamo, sve poštujemo i crkvu svoju poštujemo i crkvu svoju ljubimo i činimo to iz ljubavi prema svojoj crkvi i iz čiste ljubavi prema svome narodu. Jako nam je drago što smo sad tu, da smo stigli tu i malo vidimo šta je u Hrvatskoj, jer kad je to počela ova krunica od muškaraca na trgu, to nam je bio stvarno iz srca pre nekoliko godina utjecaj i puno smo molili za to da neka u Mađarskoj isto bude buđenje muškaraca u vjeri i do sad smo molili i posle sam nekako našao Krunoslava preko interneta i on mi je dao neke opšte instrukcije da kako da krenemo i stvarno mi smo bili jako mali, nekoliko nas i onda jednom smo tako osjetili da u martu to moramo da krenemo, pravili smo plakate i na trgu u centru Budapesta, preko Bazilike smo sad počeli i stvarno čudo se desilo jer jednostavno takve ljude, takve očeve sa decama, sa muškim decama smo vidjeli, bili smo tamo 50-70 i stvarno osjetili smo kako je to velika stvar i da naša majka i stvarno njeno srce nas zove da budemo hrabri i da to hrabrost u vjeri da pokažemo i to dodaje aktivnost drugima da i oni počnu da to dožive i sa time da dobiju
to sve što nama dati proba preko toga, preko molitve, preko krunice i to je stvarno, mislim, jak stvar. Kleknemo i ustajemo u vjeri. Kleknemo i ustajemo u vjeri. To je važno. I sad neka sva priče ja sam ja, a siroman ja sam Boga, zbog onog što mi Bog učini. Nikakav problem. Kavu pripremam, pogotovo ako se sam ustao ranije ili možda sa svojim suprugom i molimo krunicu, blago, polako, izgovaramo i tako dalje. Jedan taj moj prijatelj kaže ujutro tako izmoli, ali popodne, još jedno kad ga obično popodne hvataju ovako malo ta stanja, nalik na PTSP, ali već je dobro iz toga. Onda ide vani u jednu šumicu iza svoje kuće, moli na glas krunicu. Potiho, na glas i jednostavno razbija svu onu negativnost u sebi i oko sebe. Jako se dobro osjeća i psihoterapeut mu to savjetuje jako dobro. Pošto on rekao nakon par puta kako mu to dobro djeluje, nastavi tako, kaže i ja ću ti se priključiti. Dakle, postoje neke stvari koje samo Duh Božji liječi. Uz sva legitimna druga psihoterapeutska sredstva, Duh Božji još ide dublje od svega toga.